U ovom kratkom videu pokazat ću vam nekoliko vrsta organske prihrane za rajčice, paprike, krastavce i ostalo povrće. Količina je prilagođena manjim vrtovima, ali je lako skalibalna. Svaku komponentu možete koristiti zasebno ili zajedno. Prije nego što krenemo s prikazom prihrane, evo nekoliko savjeta. Odabir od optimalnog mjesta za sadnju rajčice je ključan, jer zahtijeva puno sunca, 6 do 8 sati dnevno. Kvalitetno, dobro drenirano tlo, bogato organskim tvarima, bitno je za uspješan rast. Prvi sastojak su usitnjene ljuske od jaja, koje osiguravaju kalcij i odbijaju štetočine poput puževa, te sprječavaju trulež cvjetova. Zatim dodajemo koricu banane za kalij i fosfor, te malo starog kruha koji potiče brzi razvoj i poboljšava okus biljaka. Sve sastojke ostavite u toploj vodi 24 sata, zatim procijedite i razredite s nekoliko litara vode. Prihranu primjenjujemo 3 puta tijekom sezone. 10 dana nakon sadnje, u fazi cvjetanja i nakon pojave plodova. Prijatelji, obavezno se pretplatite na naš kanal, jer vam svakodnevno donosimo besplatne savjete. Hvala vam. Doviđenja.